Evo, dobar dan svima. Evo, prvo bih se zahvalila prije početka predavanja profesoru Mimici na pozivu na današnje predavanje. Uvijek mi je drago odazvati se kongresu kojeg profesor organizira, što to da puno naučim novoga, čujem puno novoga, a i ova društvena komponenta je svakako jedna ovako zadovoljavajuća i dobra, tako da hvala na pozivu. Evo, ja ću danas govoriti malo o nuspojavama na jedan drugačiji način, na način zapravo iz jedne kliničke perspektive, s obzirom da ja sam po struci psihijatar, adiktolog i neću vam govoriti o klasičnim nuspojavama nekih od lijekova koje ću danas spomenuti kroz ovo predavanje, nego zapravo o nuspojavama kao u jednom širom kontekstu, a to je zapravo zlouporaba lijekova propisanih na recept koje mi svi i psihijatri, ali i kolege drugih struka, zdravstvenih struka također svakodnevno propisuju. Kada govorimo o zlouporabi i ovisnosti o lijekovima propisanim na recept, danas se sve više o tome govori i zapravo ukazuje na problem ne samo kod nas, nego u svim razvijenim zemljama svijeta. Ono što posebno zapravo brine da zlouporaba lijekova ostavlja puno što akutnih, što kroničnih posljedica i komplikacija i na tjelesno zdravlje i na psihičko zdravlje. I kako to obično biva iz perspektive, dakle, štetne uporabe lijekova, odnosno onda i moguće razvitka ovisnosti o lijekovima, nažalost, težak teret i za samoga pojedinca. To se onda obično prelije na članove obitelji, a i na društvo u cjelini. No, međutim, ovo nije nekakva novost i ja obično volim reći da zapravo i od kad je uzimanja različitih psihoaktivnih tvari i samih lijekova, od tada je i prisutan problem zlouporabe. No, međutim, samo je pitanje da li smo mi isto prepoznali, da li smo mi zapravo nešto poduzeli u tome, a evo toga ću se dotaknuti kroz ovo predavanje. Jasno je da za sve lijekove prije stavljanja u promet, prije nego što oni izađu na tržište, bilo potrebno ispitati potencijal njihove zlouporabe. No, međutim, iskustvo nam pokazuje da, nažalost, vrlo često mi potencijal zlouporabe lijeka tek prepoznamo, vidimo i od toga naučimo kada je lijek već jako dugo na tržištu. Stoga je jako važno praćenje zlouporabe, praćenje trendova, promjenjivost u zlouporabi i nakon što je lijek na tržištu i jedan zapravo kontinuirani postmarketinški nadzor kako bi se otkrila i stvarna zlouporaba lijekova. Mnogi lijekovi koji imaju čak i visoki potencijal zlouporabe, znamo da imaju i dobru terapijsku korist. I jako je važno promišljati, odnosno svakodnevno vagati rizik između koristi, terapijske koristi za naše pacijente i samog rizika u smislu ove kazuistike o čemu ja danas govorim. Ako se i otkrije mogućnost zlouporabe nekih od lijekova, svakako je važno ograničiti lijek. Jel? Znači, to ne znači možda da se lijek odmah isključi sa tržišta, no međutim i neke skromnije mjere itekako imaju zapravo svoju svrhu, ali o tome ću malo kasnije još reći i govoriti. Što bi to bila zlouporaba lijekova na recept? To iz jednog ovakvog šireg, dakle, konteksta, ne dijagnostičkog konteksta, jest znači uzimanje lijeka na način ili u dozi na koji lijek nije propisan, uzimanje ili krađa recepata ili zapravo uzimanje lijeka za osjećaj euforije, za postizanje nekakvog zadovoljstva. Ovaj porast ovoga problema posljedice zadnjih nekoliko godina se jako vidio po broju prijema u hitnim službama, upravo zbog najčešće akutnih komplikacija poremećaja lijekova propisanih na recept i nažalost sve većeg broja smrtnih ishoda ili nekakvih zapravo teških komplikacija kod predoziranja ovim lijekovima. Što se tiče epidemiologije, uzimanja
uzimanja lijekova, tu su najviše, odnosno najčešći korisnici su mlađe odrasle osobe, ali moram naglasiti da osobe starije životne dobi su one koje su pod najvećim rizikom od zlouporabe i o ovisnosti. Vidjeli smo prije neki mjesec kad je nestalo, to je jedan zgodan primjer, kad je nestalo na tržištu Lorazepama, kako zapravo jedna velika skupina pacijenata starije životne dobi zapravo razvila i to ozbiljne apstinencijske smetnje i tek se onda prepoznala, dakle, ili štetna uporaba ili čak ovisnost kod tih osoba. Također, ono što bih htjela naglasiti, da jedan veliki dio korisnika, van danas njih zapravo četvrtina, uzima više lijekova istovremeno i to iz različitih, dakle, kategorija. To nama kliničku sliku još zapravo dodatno komplicira i zapravo vrlo često niti ne prepoznamo o čemu je iz onog primarnog konteksta riječ. Tako da možemo reći da se kada govorimo o ovom problemu radi o jednoj podcijenjenoj možebitnoj epidemiji koja je zahvatila Sjedinjene Američke Države, a koja bi se mogla preliti i kod nas u Europu, odnosno u Hrvatsku. Ovo su podaci iz Eurostata iz 2019. godine, gdje možete vidjeti u odnosu prema spolu da žene češće koriste u odnosu na muškarce lijekove na recept, a isto tako možete vidjeti da je udio onih koji koriste ove lijekove najviši u starijoj životnoj dobi. Već smo danas, profesorica Mimica je to spomenula na početku svog predavanja, govorili kako su benzodiazepini, i apsolutno jesu, ovo su podaci iz Halmeda za 2021. godinu, među najpropisivanijim lijekovima, to je na prvom mjestu od benzodiazepina diazepam, palprazolam i naravno psiholeptici kao jedna šira terapijska skupina na drugom mjestu. Kada govorimo o ovom problemu, epidemiološki podaci koji se zapravo odnose na zlouporabu lijekova na recept temelje se na dvije glavne vrste podataka. To su oni kod podaci o zlouporabi kod onih koji nisu bili prije prepoznati kao lijekovi koji imaju mogućnost zlouporabe, to je ono što smo rekli, obično to upoznamo kad je već lijek na tržištu, ili zapravo podaci iz različitih prikaza slučajeva koje daju podatke o potencijalnoj zlouporabi, ali za koje je potrebno jedno sustavnije i šire prikupljanje podataka. Upravo tako praćenje populacije otkrilo nam je neke dobre rezultate i neke dobre zapravo stvari, pa tako nam je i ukazalo na rizične čimbenike. Već sam spomenula osobe starije životne dobi. U odnosu na sve lijekove propisane na recept, muškarci su nešto viši u odnosu na žene po mogućnosti zlouporabe. Pozitivan hereditet, apsolutno, poglavito ako imamo ovaj ovisnički obrazac ponašanja. Prisutnost više psihijatrijskih simptoma, više zapravo psihijatrijskih poremećaja istovremeno i naravno osobe koje od prije uzimaju alkohol i imaju razvijen poremećaj uzimanja alkohola. Vrijedne informacije o lijekovima spominju se i u posjetima hitnim službama i to u prvom redu se radi o benzodiazepinima i opioidima. I isto tako, recimo, otprilike kod svih lijekova, dakle i pacijenata koji su došli potražiti pomoć zbog nekakve akutne komplikacije, lijekovi su spomenuti čak u 20% posjeta kroz hitnu službu. Upravo je ovo jedan zgodan tako podatak gdje možete vidjeti na ovoj plavoj liniji gdje raste ova problematika vezano uz benzodiazepine, ali benzodiazepine uključujući sa ostalim depresorima središnjeg živčanog sustava, kao što su opioidi, alkohol ili kombinacije nekih od drugih lijekova. Ovo su podaci Sjedinjenih Američkih
država koje imaju visoku stopu zapravo predoziranja i nažalost smrtnih ishoda kada govorimo o opioidima. Vidite da je najveća učestalost zapravo između dobne skupine 25. i 44. godine života. Viši postotak je kod muškaraca, a vezano zapravo što se tiče stope posjeta hitnoj pomoći povezanih sa benzodiazepinima, ista je u dobnoj skupini kao i kod opioida, s time da su tu žene nešto češće u odnosu na muškarce, ali dovoljno visoko. Ja bih vam htjela pokazati i podatke kada govorimo one koje imamo. Mi ovakve podatke u stanjima intoksikacije, ove akutne problematike nemamo za Hrvatsku, ali imamo naš registar liječenih osoba od uzimanja psihoaktivnih tvari, koji postoji od 78. godine pri Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo. Ovdje ćete vidjeti većinu psihoaktivnih tvari, osim one najčešće, a to je alkohol, za koji nažalost registra nemamo, ali od nekih od lijekova koje ću ja danas spomenuti još malo kasnije kroz predavanje, vidjet ćete da 2021. godine stopa liječenja zbog ovisnosti o sedativima iznosila je 0,8%, ali to je svakako još jedan udio psihoaktivnih tvari koje mi kategoriziramo u ovoj skupini, dakle, drugih psihoaktivnih lijekova. Malo sad preskočiti. Također još jedan vrijedan pokazatelj nam je i statistika zapravo prodaje. To nas je puno naučila ova velika opioidna kriza koja trese još uvijek Sjedinjene Američke Države, gdje velika prodaja i porast prodaje opioida bila je usko povezana i sa visokom razinom zlouporabe opioida i nastanka ovisnosti. Također, podaci o receptu. Tu imamo dva parametra koja su nam vrlo važnja, a moguće zapravo govore puno o zlouporabi, to je takozvano kupovanje liječnika. Znači, informacije o tome koliko pacijent liječnika posjećuje, traži od njih određeni zapravo lijek i itekako, dakle, ukazuje na visoku mogućnost zlouporabe, baš kao što i o tome govore i krivotvoreni recepti. Znači, što ih je više krivotvoreno, naravno veća je mogućnost zlouporabe lijeka. Također, najčešći izvori zlouporabe lijekova nisu neki nepoznati, nego dapače, to su obično bliski ljudi ili članovi obitelji ili prijatelji. Također, zdravstveni radnici, to je ono što sam rekla iz nekakvog kliničkog, dakle, kuta, i mi sami koji propisujemo te lijekove, poglavito kliničari, mislim da nedovoljno razmišljamo i promišljamo o tome i na svim ovim mogućim razinama, dakle, štetnih posljedica koje ostavljamo našim pacijentima, bilo akutno ili zapravo, nažalost, kratkoročno. Također, zadnjih nekoliko godina, da tako kažem, ekspanzija crnog tržišta, ilegalno preusmjeravanje, znači od ljudi, prodaja lijekova koji na recept, ne koriste ih, prodaju ih na crnom tržištu, ali zapravo to je dio gdje bi se više represivni dio trebao s time baviti. I internet, dakle, ovi kao jedan novi put lijekova. Njega je jako teško kontrolirati, no međutim, praćenje trendova na internetu itekako može biti način da se i mi neke stvari zapravo naučimo i uhvatimo te nove trendove. Ovo je recimo jedno istraživanje koje je bilo financirano od strane Europske unije, koje je zapravo uključivalo i detektiralo i nove psihoaktivne tvari i neke psihoaktivne tvari sa potencijalnom zlouporabom i mogućnosti zapravo razvoja ovisnosti, a bile su recimo biljnog podrijetla i tako dalje, tako da zapravo i to treba uglaviti. I naravno, analiza otpadnih voda koja nam može reći da li se neka tvar zapravo koristi redovito, u smislu da imamo ravnomjernije raspoređenu tvar u otpadnim vodama ili se recimo koristi za rekreacijsku uporabu u svrhu zabave, na primjer najviše vikendom. Naravno da ovo sve skupa je otvorilo i ostavlja nam brojne nedoumice.
razloga da mi ne možemo ozbiljno reći niti znati razmjere problema zlouporabe lijekova na recept, a isto tako da niti jedan od ovih sad navedenih izvora podataka ne može potkrijepiti sve moguće i prisutne psihoaktivne tvari koje se mogu zlorabiti i naravno onda opseg njihove zlouporabe. Baš kao što sam na uvodnom slajdu rekla da zapravo zlouporaba lijekova sigurno postoji od kada je lijekova. Pa tako zapravo i kada razmišljamo o kontekstu uzimanja psihoaktivnih tvari koje se svakodnevno pitamo zašto netko uzima različite psihoaktivne tvari. Od onoga dijela da se osjeća bolje, da se osjeća, kako se kaže, hajdo, tako da zapravo smanji nekakve svoje akutne, psihološke, teške emocije. Ako ćemo biti malo više fokusiraniji i da tako kažem klinički nastrojeni, onda ćemo reći da zapravo razlog, jedan od najčešćih razloga zašto ljudi uzimaju su zbog različitih poteškoća s spavanjem, opuštenosti, kontroli ovoga boli, pojačane pobuđenosti, poboljšanja koncentracije itd. I sada nešto što sam spomenula na početku, o čemu ću zapravo samo da tako protrčati kroz ovo predavanje, koji su to najčešći lijekovi na recept koji se zlorabe. To su 4 velike skupine, dakle sedativi, analgetici, centralni stimulansi te drugi lijekovi. Ja sam odvojila par drugih lijekova za ovo predavanje, pa ću vam nešto reći iz svog kliničkog iskustva. Za sedativne lijekove mi sve to skupa jako dobro znamo. 4 su velike zapravo kategorije: benzodiazepina, hipnotika, zehipnotika, barbiturata i lijekova sličnim barbituratima. Ako vidite tu sa desne strane, svi oni imaju itekako veliki potencijal zlouporabe, o kojem se moramo reći i moramo se priznati, mi stvarno sa kliničke strane nedovoljno promišljamo kada propisujemo ove lijekove. Recimo, kod pitanja i kod propisivanja benzodiazepina uvijek bi valjalo poći i od one, dakle, postavke, ne samo od njihove potentnosti, farmakokinetike, nego mi kao kliničari, za što mi benzodiazepin propisujemo kod osobe? Da li ga propisujemo za anksioznost, da li ga propisujemo za poteškoće sa spavanjem ili zapravo u sklopu nekakve kontrole epileptičkih napadaja? Naravno da ovi benzodiazepini koji su potentni će biti privlačni među osobama koje zloupotrebljavaju lijek, ali isto tako tu je jedna i naša, da tako kažem, krivica, zato što i mi vrlo često podcjenjujemo, zaboravljamo ove razlike u potenciji i onda znamo naknadno dozirati zapravo visokopotentne benzodiazepine neopravdano još i više. Naravno, ovi lijekovi su iznimno popularni kod i samih ovisnika o drugih psihoaktivnim tvarima, isto tako i o korisnicima središnjih stimulansa. Ja ću ovdje kratko samo spomenuti barbiturate o kojima vi dobro sve već znate i zapravo barbiturate koji su danas malo u kliničkoj primjeni, ali su recimo skupina lijekova koja nas je dosta naučila o tome što je to zlouporaba. Tu je recimo primjer metakvalon, jedan sedativ i hipnotik koji izaziva tešku kliničku sliku i fizičke i zapravo psihičke ovisnosti, naravno uz toksičnost i o njega je nekako zapravo sve krenulo i počelo se otvarati ovaj problem, dakle, moguće i visoke i velike zlouporabe lijekova. Druga velika skupina sedativnih lijekova, Z-hipnotici, znači nekakav potencijal zlouporabe između njih i benzodiazepina je nešto niži, ali zapravo ta razlika je praktični zanemariva i marginalna. Ono što valja spomenuti da oni imaju definitivno manji kapacitet za ublažavanje tjeskobe, a upravo ulogu tjeskobe, anksioznosti i napetosti kao potencijala zlouporabe lijeka mi ne smijemo nikako previdjeti niti podcijeniti. I lijekovi koji nas možda, evo za sada,
toliko ne kod nas, ali evo kod naših preko oceanskih susjeda uče o zlouporabi su analgetici, takozvani painkillersi. Zašto? Inače postoje najmanje dvije različite skupine ovisnika o opioidima na recept. Jednu veliku skupinu predstavljaju bolesnici s bolovima koji na nepravilni način, na neadekvatni način koriste svoje lijekove. Iz ove skupine nama je vrlo teško previdjeti ko će biti onda i rizični pacijenti za razvitak ovisnosti i naravno ova druga skupina, oni koji zloupotrebljavaju lijek bez recepta. Inače, razgraničenje između ove dvije skupine je postalo još nejasnije u sklopu ove maločas spomenute epidemije. I čisto da evo kažem, to je ono kao kad je nešto na tržištu, kako može itekako zapravo zakomplicirati situaciju. Priča sa opioidnim analgeticima započela je 80. godina prošlog stoljeća, gdje je bilo ovoga govora o tome kako su to super lijekovi za naravno točno indicirana stanja, nekakve akutne boli, maligne priče i tako dalje. No međutim, kako su nekakvi vanjski uzroci radili što veći i veći pritisak, nije bilo jasnoga, dakle, konsenzusa, došlo je do jednog velikog nesporazuma o tome da ako se ti lijekovi propisuju osobama koje pate od nekakve boli, dakle, i koriste se za ublažavanje boli, da takve osobe ne mogu postati ovisne o opioidnim analgeticima. Naravno da su neki iskoristili ovaj nesporazum i zapravo još više, dakle, pritisnuli samo društvo na način da su se oni počeli početkom 90-ih itekako agresivno, dakle, da tako kažem, propisivati. Tu je još pomoglo ovo američko oglašavanje izravno potrošaču i 90-ih godina vi imate jednu eksploziju u propisivanju opioidnih analgetika. To je primjer ovog oksikontina. Ovo sam stavila, ako netko nije, to odmah preporuka, pošto uvijek na kongresima imamo, ali bilo bi predugo da se, jel je to serija, znači upravo ovim painkillersima nedavno izašla na Netflixu. I sad kako je onda to rezultiralo? Rezultiralo je tako da do 2010. godine imate eksploziju ovisnika o opioidima i to zahvaljujući, naravno, pod navodnim znakovima, zahvaljujući opioidnim analgeticima. Kada su se neke stvari malo drugačije počele odvijati, onda zapravo i zbog predoziranja, i zbog niza drugih, dakle, komplikacija, desilo se da je počela još jača regulacija ovih recepata za ove lijekove, ali se jedan dobar dio, odnosno dvije trećine ovisnika o opijatskim analgeticima okrenuo heroinu, korištenju, dakle, heroina kojega je bilo lakše, ne biste vjerovali, nabaviti nego, jel, opijatskih analgetika. I sada ono što isto tako imamo, treći val epidemije, to su zapravo epidemija vezana uz fentanil i, dakle, smrtonosne, dakle, vrlo često, nažalost, smrtonosne intoksikacije. Treća skupina su centralni stimulansi, dakle, lijekovi koji se koriste danas i među djecom i odraslima za liječenje ADHD-a. Vam moram reći da pacijenti koji boluju i imaju dijagnosticiran ADHD su pod jako velikim rizikom za razvitak različitih drugih isto psihoaktivnih tvari. Način na koji ih oni znaju zloupotrebljavati su dva. Znači, ili čuvaju ono što mi kažemo, ili naši ovisnici kako kažu, buksaju lijekove za cijeli tjedan da bi zapravo za vikend dobili određeni stimulans, ili međusobno preprodaju lijekove jedni među drugima. Ali isto tako, ono što bih htjela ukazati, da zlouporaba također uključuje njihovu uporabu u smislu, dakle, pojačavanja nekakvih kognitivnih sposobnosti koje nerijetko, naravno, i zdrave osobe koriste i uzimaju. I što se tiče drugih lijekova, to je ono što smo rekli, znači nikada mi nemamo nekakav potpuni, niti možemo sastaviti potpuni, dakle, popis. Tu bi svakako izdvojila pregabalin i gabapentin, kvetiapin, za kojih se još uvijek ne zna točan, dakle, razmjer zlouporabe, ali, dakle, recimo, naglo ukidanje lijeka dovodi do čitavog niza somatskih, dakle,
teških poteškoća, čak i diskinezije, zbunjenosti, poremećaje u govoru itd. I recimo, na primjer, izdvojila bih tu još i baklofen, čiji potencijal je još uvijek neutvrđen, ali ono što vidimo je da je što, sve više i više predoziranja sa baklofenom, također i zapravo nekakvih smetnji, dakle, nakon prekida uzimanja baklofena, potencijal je vjerojatno u smislu, dakle, kontrole boli, jednog miorelaksirajućeg učinka što se tiče baklofena. Evo zašto ja sad sam izdvojila baklofen kao primjer, zato što vrlo često nas dosta toga nauče naši pacijenti, pa evo mi na Zavodu za ovisnost smo već imali nekoliko ovisnika o alkoholu kojima je bio propisan baklofen na nekim drugim privatnim klinikama izvan naše zemlje, ali je ovo off-label, znači nije lijek za liječenje ovisnosti o alkoholu, i onda bi oni došli sa još različitim i drugim lijekovima, to prvenstveno mislim na sedative i naravno poremećajem uzimanja alkohola, i apstinencijske krize i kliničke slike bile su stvarno, evo da vam najblaže kažem, zastrašujuće. Evo malo ćemo ovo preskočiti, čisto zbog vremena, no međutim, ok. Dakle, većina lijekova koje propisujemo na recept je ipak i legitimna i terapeutski mudra, ali isto tako moramo i valja imati na umu da samo zapravo recept koji damo nije uvijek i ne predstavlja jamstvo protiv štete. Ono što također je isto tako važno, da naše za sada tri još uvijek onda aktualne klasifikacije i MKB 10 i 11 i DSM 5 zapravo pokazuju da neka problematična uporaba lijekova na recept će se uklopiti u ove dijagnostičke kategorije, a zapravo drugi nekakvi tipični obrasci ponašanja neće. Ono što je svakako hvale vrijedno je jedna nova dijagnostička kategorija u MKB u 11, to je ova pojedinačna epizoda uporabe štetne tvari, gdje je znači dovoljna jedna epizoda, dakle, uzimanja različite psihoaktivne tvari. Tu je najviše zapravo opet kliničkog dijela bilo pokazano sa različitim lijekovima, može biti dovoljna za dijagnozu i za zapravo oprez. Problem jest sve veći, to sam vam rekla, dakle, na početku, od samog početka uzimanja tvari pa do na krajnjoj liniji razvoja ovisnosti i poremećaja uzimanja, i tu bih istaknula dvije vrlo važne stvari. Nažalost, danas smo svjedoci sve ranijeg početka uzimanja različitih psihoaktivnih tvari, pa tako i lijekova. To je jedan od najjačih i najtežih rizičnih čimbenika za kasniji razvitak problema, i različiti zapravo stresni životni događaj, tu ne mislim samo na vanjske stresore, nego mislim i na emocionalne stresore, koji itekako zapravo ostavljaju jednu negativnu, dakle, posljedicu. Također, bez obzira na sve to skupa, ovi poremećaji su nešto što zapravo još uvijek predstavlja i nedoumicu, i kontroverzu, i nerazumijevanje, neću reći samo društvenog segmenta, nego i nas stručnjaka, i ostavljaju jedan nedostatak podrške, i zapravo vrlo često pojačavaju stigmu kada imate razvijen problem, da uopće ne spominjem, to je puno vas psihogerijatra, kakva je to stigma recimo kod osoba starije životne dobi, a onda posljedicu toga imate da se ove osobe premalo zapravo javljaju na liječenje i premalo se potražuju pomoć kada se već klinička slika razvije. Što se tiče još nekakvih bitnih, dakle, evo, stvari koje bih izdvojila, je i ova pseudoterapijska dugotrajna uporaba. Naime, velika većina naših pacijenata koristi lijek, dakle, dulje nego što je propisano. Oni jasno krše preporuke naše, ali možda i ne predstavljaju onaj pravi, dakle, problem. One u principu najčešće koriste lijek kroz ovo duže vrijeme u dozama manjih od propisivanih, i kada imate i takvo promišljanje takvog pacijenta pred sobom, najbolju minimalnu intervenciju koju možete napraviti i zabrinuti ste oko toga je da porazgovarate sa svojim pacijentom. Možda vam na početku neće reći ništa, ali otvorit će mu zapravo mogućnost promišljanja oko
toga, pa možda sljedeći put se obrati, pa zajednički možete riješiti ovaj problem. Čuli smo koliko su stroge indikacije i smjernice za propisivanje od benzodiazepina do sedativa. Mi svi znamo, kliničari, da nažalost vrlo često nije tako i da se ne držimo tih okvira. I zapravo ova druga jedna velika kategorija jest samomedikacija lijekovima, baš kao i samomedikacija psihoaktivnim tvarima. O tome treba voditi računa, da čak i oni lijekovi koji se koriste kako je bilo propisano, pacijent se znači može susreti s problemima tolerancije, apstinencije, štetne uporabe i ovisnosti. I sada još zašto je ta samomedikacija, zašto sam to nekako, dakle, naglasila, je da zapravo naše shvaćanje danas ovoga problema je da je ova priča ukorijenjena na dubokoj emocionalnoj patnji pojedinca i da zapravo vrlo često ljudi uzimaju različite psihoaktivne tvari ne bi li regulirali svoju patnju, svoju emociju, a gdje ćete bolje nego kemijsko sredstvo u smislu lijeka ili neke druge psihoaktivne tvari koje onda dovodi do kemijske disocijacije. Pravih abjuzera lijekova na recept, dakle, je ipak u manjoj skupini, ali i o tome isto tako valja voditi, dakle, računa. I naravno, ovo što smo već čuli, zlouporaba više vrsta lijekova danas je itekako česta i nama zapravo kliničarima to onda komplicira cijelu priču. Ovo su za kraj, samo evo jer mi je vrijeme isteklo, neke od mogućih strategija za prevenciju, jel, ove priče, neću ih sad posebno izdvajati i posebno, dakle, čitati. I zapravo gdje smo danas, već smo neke ove stvari, dakle, i izdvojili i izrekli. Evo, pa ću ostaviti ovako da možda pročitate za kraj i ostvariti pitanja za diskusiju. Ali završit ću pjesmom, ali neću ja pjevat. Dobro. Evo, hvala vam lijepo.